بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ستيم اسمه do kraja rasprave sa kršćanskom delegacijom. Zadnje što je rečeno o njima, juče smo govorili, da su iskrivili svoje vjerske tekstove. I govorili smo o iskrivljavanju vjerskih tekstova, na koji to način je biva, tekstualno i po značenju, i vidjeli smo da toga imaju u našem umetu, i onda smo pojasnili šta znači slijediti Kur'an i sunnet, i šta nam je mjerilo da ispravno razumijevamo Kur'an i sunnet. Jel to vidjeti? To su ashabi, radi Allaha. Možda bi bilo zgodno spomenuti da je u hadisima koje je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vezi sa sektama, posebno u vezi sa haridžijama, to su oni koji pretjeruju u vjeri i slično, više od 20 hadisa spominje samo jedan razlog zašto su skrenuli s tog puta ashaba. Iako više su klanjali od ashaba, više su Kur'an učili od ashaba, i na pameti onako, više su postili, ali pored toga skrenuli su po svjedočenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su se odmakli od puta ashaba. I to iz jednog razloga koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, a to je opčinjenost svojim mišljenjem. Mi to zovemo umišljenost. Poslanik je to nazvao el-i'džabu bir-ra'i. Opčinjenost. Niko nije pametniji od tebe, niko bolje ne razumije od tebe, niko vjeru ne zna bolje od tebe. Više od 20 hadisa podcrtava ovu opasnost. I zato kada je Alija radijallahu anhu, pastor Alija, poslanikov zet, četvrti halifa, Fatimi muž, poslao Abdullah ibn Abbas, isto tako sin poslanikovog amidža, Alija i Abbas su isto dva brata djeca, Abbas i Ali i otac su braća. I otac našeg poslanika Abdullah su braća, tri brata. I u šuri razgovoru kaže Ali Abbasu, odnosno Abdullahu Abbasu, šta misliš da odeš ti da razgovaraš s njima? Da ih pokušaš vidjeti šta je, kako razmišljaju. Kaže, ide. I odlazi on sa još nekoliko ashaba i oni njega dočekuju fino. Ibn Kesir opisuje precizno te događaje. Ibn Džarir al-Taberi, sve zabilježio, Sevedima. Fino, dočekali ga, eto ne znam. Ibn Abbas nije htio s njima ulaziti u vjerska pitanja uopšte. Zašto vi Aliju smatrate kafirom? Nije htio pitati uopšte. Da je ga pitao sljedeća pitanja. Koliko vas ima? Kaže, oko 30.000. Otišlo od Alije. 30.000. Koliko su ljudi skloni i koliko su nestabilni kad su u pitanju? No, Darije i Mišljenje. 30.000.
Drugo pitanje od Ibn Abbasa. Ima li među vama i jedan koji je bio sa Allahovim poslanikom? Kaže, nema nijednog. I Abdullah ibn Abbas se pokupi i vrati se. To će vam dokaz, o čemu pričamo? Zar je moguće da vas 30.000 nikad u životu poslanika očima niste vidjeli, pametniji ste od Alije koji je s njim od prvo dijete koje je primilo islam? Pametniji od Ebu Bekra, Omera, Osmana, Abdullaha ibn Omera, Abdullaha ibn Abbas. Dovoljno ti je to dokaz da to na čemu si ti nije u redu, halo, zato što su pametni, pobožni, učeni ljudi koji me posvjedočen džene dok su bili živi na drugom putu. I ti ih smatraš nevjernicima. I ovim danas koji su krenuli putem haridžizma, dovoljno je da nema ni jednog učenog koji će je znanje poznato među ljudima u njihovom safu. Neću vas njima raspravljati uopšte. Čemu pričate vi ljudi? S čim znanjem ste došli tu? I Abdullah ibn Abbas se pokupio i tu priče završavaju se. A ovo je taj problem. Oni su bili opčinjeni sve više od tije mjeri da takvi ljude kojima je džennet posvjedočen dok su bili živi, proglašiše nevjernicima i digli oružje na njih. Ali šta je s onih 30.000? To je drugi problem, druga opasnost kad su u pitanju novotarije, kult ličnosti. Neki to nazivaju zavaravanje spoljašnjošću. Znači 30.000 ljudi zavarani su učenje Kur'ana, klanjanje namaza, to nije dovoljan dokaz da li je neko pravilno razumio vjeru ili nije. Halo ljudi, treba imati malo samo ključ glavu, pa i sihirbazi klanjaju. Samo klanjaju je zadesna. Otko ti znaš ima zadesna? Sihirbazi ubišaju se klanjajući među muslimana, tražići mušterije. I ti kad dođeš u običnom svijetu, kažeš što je sigurno, šta ćeš kod njega? Pobožan, kaže. Vidi, šta pobožan, šta znači biti pobožan? I to je boljka muslimana i danas. Tako lako padnu na te priče. I najveći događaj za mene, koliko je ova stvar opasna, kada je došao Turabiju u Sarajevo. I u Bosni. Znači, lik sihirbaz, jedan kroz jedan. Vidi mu se i na faciji, kad progovor čovjek ne klanja uopšte, pipa žene, sve življaju. Na televiziji, nije to sad da je negdje sakrio u neku sobu. I autobusi ljudi. I zato se ne treba čuditi, otkud 30.000 haridžija zovi. Zavarani namazom tih ljudi, Kur'anom tih ljudi, uče, čitaju, spominju ajete. Ali kao što je Alija kazao jednom prilikom, to su riječi istine kojima dokazujete neistinu. Koriste ajete, ali ne u pravom kontekstu. Ne na pravom mjestu. Nisu ih razumjeli kao što je Alija razumio. A Alijino razumijevanje i razumijevanje ljudi sličnih Aliji, Allah je pohvalio, a ne njihov. To je razlika. Je li to u redu? Ove dvije stvari, neka znate, ovo su, ovo Ibn Tejmije naziva izvorište zabluda. Izvorište zabluda. Vođe novotara, umišljeni svojim mišljenjem, niko nije pametniji od njih. A oni koji ih slijede, zavarani njihovim izgledom. I njihovom pričom. I ti sad spremni, samo kaži nešto. Oni spremani da ubije i da sve živo na tom putu nekom odjednom
Zaboravljeno u stvari da ova vjera bazirana je na vezi sa Allahom. Naš poslanik je povezivao ljude sa Allahom. I pazite sad jednu stvar u suri Ali Imran. To nam je ders veliki. Završava rasprava. Sa čime? Rasprava završava stanje vjerovjesnika. Šest ajeta, pet, šest ajeta. Do kraja rasprave govore tim koji su došli tu, kakvo je stanje vjerovjesnika bilo, šta su oni radili, kakva je njihova vjera bila. Govoreći njima, govoreći muslimanima, govoreći ljudima do sudnjega dana, ovakvi treba da budete. Ovoga treba da se držite, a ne da vas varaju vaš um i vaša umišljenost, da ste nešto, treba da budete skromni i da imate sluha za druge, da slušaju kad drugačije misle. Možda imaju neko iskustvo koje vi nemate, imaju neko znanje koje vi nemate. Nema insana, to je konsenzus u ovome, samo da znate, da nakon poslanika čak nije mu vekar nije pokupio svo znanje umete. Nakon, samo je poslanik bio poslanik i on je tumač vjeri. Posle poslanikove smrti, ni jedan insan na zemaljskoj kugli nema svo znanje o vjeri. Nego svo znanje o vjeri je u grupi, u umetu cijelom. Ali da jedan zna, ne. Zbog toga nema razloga za umišljenost. A nema razloga da se neko diže na stepen poslanika ili iznad poslanika. Jer ti sad imaš ljude, recimo. Kad neko diže poslanika, na bilo koji način, ili kad neko opsuje Boga, on mrtav hladan, nije to ništa strašno, malo se da polo i ode. Ali da mu neko dirne u šeha, ili da mu neko dirne u neku tu neku... O, to bi bilo, došlo bi do jedine nacije, a neko mu dirne u prava, mu uznemirava, ne znam ja šta. To je krivo posle, ali o tom potom. Da vidimo stanje vjerovjesnika. Prvo, tevhid. Slušaj, ajet, kako ovaj ajet, meni je jedan od najdražih. Ma kana li bešar. Nezamislivo je da čovjek en yu'tiyehu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibada li min dunillah. Nezamislivo je da čovjek kome Allah da knjigu, znanje i vjerovjesništvo, kaže robujte meni. To govori njima za Isa. Nego su govorili kunu rabbani, budite Allahovi robovi. Budite rabbani un, to su Allahovi robovi. Vidite da vam kaže nešto. Suština onoga što je ulema rekla budite rabbanijun, šta su rabbani? To su pravi vjernici. To su vjernici koji imaju znanje o Allahu i vjeri. Rade po tome, imaju davu, pozivaju druge i strpljivi su. Imaju sabr. To su poslanici tražili od čovjeka. Evo, da nauči komu je Bog i šta mu je vjera, da radi po tom znanju, da poziva i druge u to znanje i da bude strpljiv na tom putu dok ga ne zatekne ađal. I preseli na tome i to je rabbani. وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا النَّبِيِّينَ أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ.
A nikada vam ne mogu narediti da vjerovjesnike uzimate bogove, odnosno meleke i vjerovjesnike, da uzimate za bogove. Zar da vam naređuju nevjerovanje nakon što ste muslimani bili? Ovaj ajet je vrlo jasan, da oni koji danas vjeruju da je neki vjerovjesnik Isa Bog, ne mogu slijediti se. Jer što je prvo? Svi vjerovjesnici su imali tevhid. I svi su željeli od svojih sljedbenika da naprave ovakvog čovjeka. To je čovjek znanja, čovjek koji radi dobra djela, čovjek koji drugi podučava dobrim djelima i koji je strpljiv na tom putu. Podnosi. To je rob pravi. Dobro. To je tevhid. Nubuvet. Jeste čuli za riječ nubuvet? To je vjerovjesništvo. To je druga stvar. Svi su vjerovjesnici iz istog izvora. Sve ih je Allah poslao, vjerovanje im je bilo jedno. I svi su potvrđivali ovog drugog. Čak im je to bila obaveza. Slušajte, ajde. وَإِنْ أَحَدَ اللَّهُ مِيثَاكَ النَّبِيِّينَ I Allah je uzeo u obavezu ugovor od svih vjerovjesnika. لَمَّا أَتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُوا بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ Kada vam dam objavu i dam vam znanje, ako dođe poslanik u vaše vrijeme drugi, da ćete vjerovati u njega i da ćete ga pomoći. I zato da ima razlike među vjerovjesnicima. Vjerujemo u sve vjerovjesnike, i u Musa, i u Isa. I svi oni su vjerovali jedan u drugog. Nijedan vjerovjesnik nije došao i kazao ono što je bilo prije mene ne važi više. Vjerujemo, ako imamo neke nove propise, donio novi propis, ništa više. Kao da im kaže, ako su vjerovjesnici potvrđivali poslanstva jedan drugog, zašto vi ne potvrdite poslanstvo Muhammeda? I ovo je još jedan dokaz da oni koji slijede Isa danas ne mogu biti vjernici. Zašto? Možemo li mi biti vjernici ako kažemo ne vjerujemo u Isa? Jel možemo? Ne možemo. Zašto bi oni mogli biti vjernici, ja kažu, ne vjerujemo u Muhammeda? Što bi bilo drugačije od nas? Zato njihovo vjerovanje u vjerovjesništvo je krnjavo. Nisu priznali neke poslanike. Benu Israju koji slijedi Musa nije priznao Isa, čak su ga htjeli ubiti. A ovi nisu priznali Muhammeda. A priznanje vjerovjesništva svih je bio put poslanika i u uslovima. Je li to u redu? Treći. Znači vidjeli ste tamo, prvo je bilo tevhid, to je vjerovanje u Allaha, je li tako? Drugo je bilo vjerovjesništvo, vjerovanje u poslanike. Treći je din. Vjera. Vjera svih poslanika je bila jedna. Islam. Samo se razlikovali propisi od vremena do vremena. Slušaj, dajte. Afadajra din illahi jebgun. Pa zar oni neku drugu vjeru osim Allahove žele? Govori tim. Walahu aslama man fis samawati wa man fil ard. A njemu se pokorava svi koji su na nebu i svi koji su na zemlji. Tav'an wa karhan ilayhi yurja'un, s milom ili silom i svi će se njemu vratiti. I onda na kraju ide
pojašnjenje vjere naše koju je donio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kul, i zadnji ajet u raspravi. Reci Muhammede, amenna billah, mi vjerujemo u Allaha. وَمَا أُنْزِلَ عَلَيْنَا i što je objavljeno nama, Kur'an, وَمَا أُنْزِلَ عَلَى إِبْرَهِيمَ ranije objave, وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقُ يَاقُوبُ i što je objavljeno Ismailu, Ishaku, Jakubu, وَلَسْبَاتُ i njihovim unucima, وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى i vjerujem ono što je dato Musavu i Isavu, te vrati Inđilu, znači. وَالنَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِ i u sve vjerovjesnike, uopćeno, لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِنْهُمْ ne pravimo razliku među njima, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ pokoravamo se. Znači, ovo je šerijat. I to je to. Ovdje završava priča sa njima. Sažetak priče s njima. Šta oni treba da popravi? Pod jedan, odnos prema Allahu. Odnos prema Allahu. Allah je jedan jedini Bog. Vjerovjesnici nisu govorili, nezamislivo je da kažu mi smo bogovi umjesto Allaha. To nije moguće da kažu. Što kao da im indirektno kaže to o Isavu ste izmislili vi, to Isa nije rekao. A čak i u samom Inđilu danas koji postoji nema nigdje Isaove izjave da je on to kazao direktno. Sačuvani od toga. Drugo, odnos prema vjerovjesnicima. Ne možete vjerovati u Musa, ne vjerovati u Isa. Ne možete vjerovati u Musa, Isa, ne vjerovati u Muhammeda. Na kraju, zašto? S kojeg razloga? Ako vjerujete u jednog, imaju dokazi za drugog. Šta je razlog pa nećete da vjerujete? Osim ako je u pitanju nekakav džahilijet ovama zato što je Arab, pa nećete povjeriti zato što je Arab. Ili zato što ćete, ako povjerite, izgubiti neke položaje, neće vas kao takve i vaš narod prihvatiti. Ali to nije dovoljno za opravdanje da ne vjerite. Znači, odnos prema vjerovjesnicima. I treći, odnos prema vjeri. Odnos prema vjeri. I kada je u pitanju akida, vjerovanje, i kada su u pitanju propisi, odnosno šerijat, pokoravanje. To je to. Ujedno je to lekcija nama. Da naš odnos u stvari, naše stanje danas i sutra i za 100 godina neće biti bolje dok se ne popravi odnos prema Allahu, odnos prema vjerovjesništvu i odnos prema vjeri. 200 godina ljudi pokušavaju, muslimani pokušavaju da nađu izlaz iz ove situacije i zaostalosti i neznanja i ostalog, i nisu došli dokle, iskreno. Ne bude ni učen, nema ništa, ovo su praktično potrošači, ništa se ne proizvodi. Gledao sam neki dan statistiku. U arapski svijet, cijeli, izbacio je na tržište 690 i nešto izuma 2019. Znači sve arapske zemlje, 50 i nešto, 600 i nešto izuma.
Samo Koreja koja proizvodi Samsung, koja je to Južna Koreja, jel? Ili Severna, koja je? Južna Koreja, koja je modernizovana i to, mjesečno izda više, mislim da je 1000 i nešto mjesečno. On za cijelu 2019. 600 i nešto izuma. I to su uglavnom izumi vezano nešto za medicinu, potrebe, pomoći nekom. Nisu neki veliki koji preokreću svijet. Znači jedna firma, Samsung, jedna zemlja koja je modernizovana i moderna zemlja, izbaci više za jedan mjesec od svih arapskih zemalja u jednoj godini. Izuma. To su brojke, nije to na to nagađanje. Znači broj, ti tamo staviš, patentiraš toliko, ovaj patentira ovoliko. Ovo to je put. A i ovo što znači, ovaj neki put nasilja. Put nekakve sile. To je pametan svijet. I muslimanski i nemuslimanski davno ostavio. Sila ne vodi ničemu. Silu neće niko da trpi. I silom niko ništa nije napravio. Nemoj se duševni brat. Jer takva logika razmišljanja, čak i da dođe, da osvoji nešto, oni neće moći napraviti ništa, jer nije cilj da se poruši, cilj je da se nešto izgradi, napravi i da se ljudima približi spas i na dunjalu i na